Otca svého Bože i Syna Nebohu jedinorodeného, Hospodina našeho Isusa Krista, svým zárostom srdca i duše i svega hlasa sa veličati. Odne za nás viečnome Otcu Adamotu uplatio i za dužnicu našich grieha dokinuo o svojom krvju. O Otcu, najme vás medi i blagodati, kad se onaj pravi jaganjac, kad se onaj pravi jaganjac kolje, čijom se krvju posvećuju pragovi vjernika. O, je noć, kad sine počnaše oce, sinove Izraelove, izveo ih iz Egipta, i kroz govore, srbenom po osudu proveo. Kraljuješ u vijeke vjekova.
i koji možete sjesti, izvolite sjesti. A zavolio bih isto da se možda odmaknemo od stijenke, jer ovi koji su zadnji bit će njima zima, pa ćemo zamoliti da zatvore ovu stijenku, da nam ne bude hladno, jer ovo će zbogo što je malo duže trajati. Nemojte biti blizu stijenke dok je ne zatvorimo. Prvi dio koji se zvao služba svjetla, upravo smo dovršili hvalospjevom uskrsnoj svijeći koja predstavlja našega gospodina Isusa Hrista. Sada slijedi služba riječi, čućemo nekoliko čitanja iz staroga zavjeta i zamolio bih sve da otvore svoje srce Božjoj riječi da promatra kako je u prošlosti Bog spašavao svoj narod i kako nam je u posljednjim vremenima poslao svoga Sina Isusa Hrista za spasitelja i otkupitelja. I večeras u ovoj noći bdjenja molit ćemo gospodina da dovrši to djelo spasenja koje je započelo vazmanim otajstvima. I to će malo duže trajati, pa ćemo trebati biti malo strpljivi. Nakon svakog čitanja svećenik će nam izmoliti jednu molitvu za koju ćemo se svi ustati. I onda kad počne drugo čitanje, opet ćemo sjesti i tako će biti nekoliko puta. Prvo čitanje. Početak knjige postavlja. U početku stvori Bog nebo i zemlju. Zemlja bjaže pusta i prazna. Tama se prostirala nad bezdanom i Duh Božji letio je nad vodama. I reče Bog, neka bude svjetlost, i bi svjetlost. I vidje Bog da je svjetlost dobra, i rastavi Bog svjetlost u tamu. Svjetlost prozva Bog dan, a tamu prozva noć. Tako bude večer, pa jutro, dan prvi. I reče Bog, neka bude svod posred voda, da dijeli vode od voda i bita. Bog načini svod i vode pod svodom odijeli od voda nad svodom. A svod prozva Bog nebo. Tako bude večer, pa jutro, dan drugi. I reče Bog, vode podnemo, neka se saberu na jedno mjesto i neka se pokaže kopno i bita. Kopno prozva Bog zemlja, a sabrano vode more. I vidje Bog da je dobro. I reče Bog, neka proklija zemlja zelenilom, travom, sjemenitom, stablima, plodonosnim, koja svako prema svojoj vrsti donose plod, što u sebi nosi svoje sjeme. I bi tako. I nikne iz zemlje zelenilo, trava što se sjemeni, svaka prema svoje vrsti. I stabla koje rode plodovima što u sebi nose svoje sjeme, svako prema svoje vrsti. I vidje Bog da je dobro. Tako bude večer, pa jutro, dan treći. I reče Bog, neka budu svjetlila na svodu nebeskom, da luče dan od noći, da budu znaci blagdanima, danima,